Ali ima i neke stvari koje ne kvare abdest, a velik broj ljudi smatra da kvari. I zato hoćemo da ih spominjemo kako bi ljudima olakšali. Pa primjer radi, vulgaran govor ne kvari abdest. To ne znači da je vulgaran govor u islamu dozvoljen. Ali ne kvari abdest. Tako da čovjek ako bi se zafrkao, pa sastavi B i J, znači njegov abdest je validan. Osim jedu Allah da uradi djelo, sastavi B i J i opsuje nešto u vjeri što će ga izvesti iz vjeri. Ali, znači, druge stvari, vulgaran govor, ne kvari, braćo moja draga, abdest, što kažem, u nijukom slučaju ne znači da je tu validan postupak. Također, dodirivanje nečistoći. Čovjek ako dodiri nešto što je nečisto po konsenzusu ulemi, nije izgubio abdest. Treba, ako je primjer radi, dodirnuo rukom ili nogom ili laktom, dovoljno da opere taj dio tijela i njegov abdest je, ako Bog da, validan. Također, odsjecanje noktiju, šišanje ili uzimanje nešto od tijela, znači ne kvari, braćo moja draga, abdest. Također, oni koji su iskušani da konzumiraju duhan, konzumiranje duhana, znači danas ne postoji, koliko je meni poznat učenjak koji je to dozvolio, znači to je po konsenzusu današnjih učenjaka haram, ali u svakom slučaju konzumiranje duhana ne kvari abdest. Također, pogledati u ženu. Znači u ženu koju čovjek ne smije u osnovi pogledati. Ako bi čovjek pogledao u ženu, to je grijeh, ali to ne kvari abdest. Također, da žena skine mahramu. Sve su ovo, braćo moja draga, ja sam ovo sve napisao na osnovu pitanja koja nalazim na internetu, kako na bosanskim, tako na arapskim stranicama ljudi postavljaju da li to kvari abdest, da li to kvari abdest, pa sam ja, znači, ove stvari uzeo iz praktičnog života svakog muslimana. Također, znači, skidanje mahrami. Žena kada uzme abdest i pokrije se, pa čak, ne do Allah, iako je to grijeh, da iziđe na ulicu otkrivena, njen abdest je validan. To što je izišla otkrivena, to je grijeh poseban, ali njen abdest je validan. Također, danas će biti par puta ovih neki onaj, kako se zove, izraza koji su malo onaj za vas čudni, ali nekako ćemo se to, ako Bog da, pretrpiti. Znači, erekcija, uključivanje spolnog organa, to su, vjerujte, pitanja. Čovjek dođe, šta ću, problem, gore, dole, tamo, vamo. Znači, samo uključivanje spolnog organa ne kvari abdest, sve dok čovjek ne doživi poluciju. Također, zvuk u stomaku. Dosta puta ljudi imaju problema u stomaku, crijeva, tamo, vamo. Znači, sve dok čovjek ne bude siguran da je, znači, ispustio vjetar, njegov abdest je validan. Samo krčanje, takozvano krčanje crijeva, ne kvari, braću moja draga, abdest. Također, ranjenje djeteta, kada su pitanje žene iz prsa, znači također ne kvari abdest, a dosta puta žene pitaju i postavljaju to pitanje.